Iako se ne radi o filmu, nije pretjerano konstatirati da je neprijatelj pred vratima, jer prije samo 3 dana u Sarvašu je u 24 sata izbrojano više od 25.000 komaraca. Uslijedio je prilično uspješan tretman, ali najsvježije brojke pokazuju kako problem nije nestao. Opet imamo više od 8.500, zatim vidimo da je područje Donjeg grada, dakle Vinogradska, gotovo 5.000, značajno se smanjio broj u Kopačkom ritu, 4.200, s tim da napominjem da je u Kopačkom ritu prije nekih tjedan dana bilo gotovo 38.000. Sad je to 4.300. Rezultat je to činjenice kako oni koji su se nakon onog poplavljivanja Dunava razvili u odrasle jedinke, da su veći dio njih napustili to područje Kopačkog rita u potrazi za hranom. A hrana su, pogađate, Osječani, zbog čega je Stožer za obranu od komaraca za kasno poslijepodnevne sate naručio nove adulticidne tretmane na području grada. A to su Tvrđa, Tvrđavica, Podravlje, Nemetin i Vinogradska ulica, dakle dio Zelenog polja, dakle područje Donjeg grada, zatim Jug 2, Sarvaš šuma će biti odrađena sutra, dakle 21. Isto tako i Halaša, ovaj zeleni pojas, kad govorimo o adulticidnim tretmanima sa zemlje, i ovo je posljednja preporuka, dakle broj 84 za adulticidni tretman iz zraka. Prvi ove sezone u sklopu kojeg će se dodatno pokriti Sarvaš, Nemetin, Donji grad i Podravlje. Da ih udarimo tamo gdje smijemo. U Kopačkom ritu ne smijemo, dakle da odradimo tretmane kad se oni spuste malo južnije, kad krenu prema gradu, jer iz jednog jednostavnog razloga. Jednom sam dao tu usporedbu, pa ću ponoviti, dakle kao da imate pod navodnicima 1 metak u cijevi, dakle ne smijete promašiti. To kad kažem 1 metak u cijevi, mislim na to da su relativno skupi adulticidni tretmani iz zraka i onda ako to napravimo prerano, dakle neće biti dovoljno učinkoviti, odnosno velik broj će opet iz Kopačkog rita komaraca doći na područje grada Osijeka, nismo ništa napravili, opet ćemo morati ponavljati. Iako je započela još 3. travnja, aktualna sezona komaraca bila je do sada poprilično blaga, sa svega 84 preporuke nastavnog zavoda i potrošenih 224.000 eura od osiguranih 1.600.000. No posljednji dani pokazali su da neprijatelj nikada ne spava. Spominjao sam vodostaj rijeke Dunav, dakle da je bio tamo prije 20 dana prešao 300 cm, sad je vodostaj rijeke Dunav, mislim, 23 cm kod Batine, i Dunav se nije dugo zadržao na visokom vodostaju, isto tako srećom, što znači da nema novih plavljenja Kopačkog rita, niti u narednom razdoblju ne očekujemo porast vodostaja ni Dunava ni Drave, što je iznimno važno. Kažem, sad to nije problem, ali pojava ovih komaraca rezultat je onog punjenja Kopačkog rita. Zbog čega komarci posljednjih dana najviše zlostavljaju stanovnike istočnih dijelova grada. Kako je vodostaj Drave trenutno na -126, izgledno je da je večerašnje zaprašivanje iz zraka za davanje konačnog udarca.